U Bosni traje neviđeno bizarna afera nogomet. Nešto tako slično može biti samo u Hrvatskoj, ali ni tu nije. Naime, grupica njih pet nekakvih e, ološa i šljama, a inače nogometnih funkcionara, odlučili su da će ići u Petrograd i da će Bosna i Hercegovina odigrati prijateljsku utakmicu sa Rusijom nastao je neviđeni skandal. Naime, od te petorice jedan je, piše barem tako, Dodikov rođo, ovo drugo su valjda nekakvi Srbi iz Banja Luke, tamo vjerojatno im asistiraju ovi Hrvati, jel te, Herceg, Bosanci, jeli, koji bi stalno nekakvu džamahiricu i među svima njima našao se čak i jedan bošnjak koji je posebno na udaru sarajevskih medija. Naime, dame i gospodo, vi jako dobro znate da postoje sankcije ruskim sportašima. Postoje zato što su sportaši ogledalo politike. Pa kad smo prije sto godina imali košarku, jugoslavensku košarku, to je bio politički projekt. Nogomet primjerice u Hrvatskoj je počeo biti državni projekt sa Franjom Tuđmanom i njegovom ekipom sve to dobro znate, ne moram vam objašnjavati. E vidite, dakle kad ruski sportaši nastupaju negdje, oni zastupaju Rusiju i zastupaju politiku koju u ovom trenutku provodi ratni zločinac Vladimir Putin. Ići u Petrograd igrati utakmicu je nešto nevjerojatno i ne znam na koji način će reagirati međunarodne te federacije koje kakve koje se nogometom bave u svakom slučaju potpuno je jasno da dodikovi jarani pokušavaju gurati nekakvu nakaznu politiku jer dodiku nije jasno da je mrtvac on je mrtva drolja prvo zato što je pod sankcijama drugo zato što je njegov medijski projekt TV una propao a s njom i deseci pohlepnim pohlepnih i umreženih hrvatskih novinara, a njegov gospodar Putin gubi rat i Putin će biti suđen i osuđen kao ratni zločinac. Tako da guranje takve jedne nakazne politike je prestrašno. Budući da vjerojatno ima Hrvata i čini mi se da su neki u toj grupi od pet Hrvati, ja i mogu samo preporučiti da vole svoju Bosnu i Hercegovinu jer su oni iz Bosne i Hercegovine, oni nisu Hrvati iz Hrvatske i u Hrvatskoj takvom politikom kako vode ližući se sa Dodikom mogu samo pokupiti prezir od većine Hrvata iz Hrvatske jer mi ne podržavamo Putina i ne podržavamo nikakve njegove ratne zločine u Ukrajini. Ono što je također cirkus, tko će igrati u tom Petrogradu? Naime, najveće zvijezde Bosne i Hercegovine, kao što su Edin Džeko i Miralem Pjanic, su rekli da igrati takvu utakmicu neće. I neće ju igrati niti jedan siguran sam bošnjački nogometaš, jer neće pretvarati svoju karijeru u droljaštvo i dovesti u pitanje prije svega svoju karijeru, igrajući u nekakvoj Rusiji prijateljsku utakmicu koja ne znači ništa, osim što je politički trik. Tome se suprotstavio bošnjačkog podrijetla, ali slavni hrvatski nogometaš Dario Srna, koji u šahtaru je nekakav pomoćni treneri i on je potpuno jasan uvijek bio kada je u pitanju ukrajinsko-ruski rat. Dakle, to je već mrtvo rođenče. A mene žalosti da uopće tako što može biti, a još me više žalosti da u tome sudjeluju neki Hrvati. Dame i gospodo, probajte shvatiti, Bosna i Hercegovina se neće raspasti jer to neće dopustiti svijet. Nikakav Putin neće odlučivati ništa u Bosni i Hercegovini, odlučivat će neki drugi, a kažem, Putin će biti suđen i osuđen kao ratni zločinac jer je sa svojim Rusima došao u tuđu zemlju ubijati, uništavati, otimati ono što nije njegovo. Kažem još jednom, ako ste pametni, pogledajte što se događa. Rusija rat gubi i znalo se da će ga izgubiti. I uvijek nasilnik gubi rat, on ne može ostati i opstati u tuđoj zemlji gdje ga svako mrzi. Prema tome, takve iluzorne stvari raditi potpuno bespotrebno, upetljavati se u nešto što svak normalan odbija, nitko normalan nije na strani Rusa. A to što ima umobolnika, to što ima izvitoperenih, to što takvila prdaju, ali takvih je malo. Evo imali smo priliku vidjeti, spomenuo sam taj prosvjed u Zagrebu, jel te, koje kakvi e, rusofili, koje kakvi putinofili, koje kakvi antivakserići, koje kakvi ravnozemljaši, jeli oni su mislili oni će sad napraviti prosvjed, pa im je došlo deset ljudi. E to vam je slika i prilika onoga što ovaj narod misli o ratu u Ukrajini, prema tome još jednom kažem Hrvati pamet u glavu, ne petljajte se tamo gdje vam nije mjesto, jer ćete nas još jednom osramotiti kao što ste nas i sramotili prije 30 godina kad ste otimali Bosnu i Hercegovinu i radili agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Evo ja ću to reći, rekli su neki drugi političari prije mene, ali ću vam u lice reći da radili ste agresiju u Bosni i Hercegovinu.